Pozdrav svima, znate ono kad me pitate, Jure, otkud tebi informacije za neke projekte, gdje ti to iskopaš, šta se poklopi, gdje ih pronađeš, kako ti neki projekti koji još niko živ ne zna za njih, kako si ti saznao. Pa evo recimo, jedna dobra metoda je, kad obilazite konferencije po cijelom svijetu, pa upoznate ljude, stisak ruke, networking i tako dalje i onda dobijete informacije, vidite šta će biti uskoro, šta će krenuti tek za mjesec dana, šta će krenuti za dvije godine. Evo baš takav jedan projekt, večeras ću pokazati e, mojim dragim gledateljima, džambo članovima na YouTube kanalu u 9 sati imamo live stream, pa ću im pokazati jedan projekt gdje sam ja nedavno upoznao ljude koji ga pokreću, za nekoliko tjedana kreće cijela priča i moglo bi se čak tu nešto događati, pa ćemo se malo baviti s njim, malo ćemo kopati po njemu, malo ću ću pitati vas da vi kažete svoja mišljenja, pozitivne, negativne strane i tako dalje. Čisto ćemo krenuti malo kopkati po tome, bit će tu naravno i mnogih drugih tema, onakav jedan redovan naš live stream u kojim se bavimo i sa onim projektima koje smo već prošli, kopali po njima, čupali razno razne informacije, mnogi od njih su sada u nekom, ajmo reći, startu, hvataju zalet za neke velike stvari, pa i tu uvijek imamo nešto za prokomentirati, ima nešto je ovih public vijesti u kojima svi pričaju, ćemo i tu neka svoja mišljenja. U svakom slučaju nemojte propustiti večeras. Ako ste Jumbo član kanala na YouTube-u 9.00, vidimo se dragi prijatelji. Ako niste, Bože moj, postanite Jumbo član.